Cijenjeni slušatelji, topao i srdačan pozdrav. I možda odmah na početku, zbog blizine Božića, sretan Isusov rođendan. Jer Božić slave ateisti. Onda su izmislili čak i Božićnjak. Djeda Mraza, samo da ne bi Isus došao u Božiću k nama. Tako da ne želim, dakle, da Božić slavimo, nego Isusov rođendan. Ali još više, poštovani slušatelji, ne da slavimo Isusov rođendan prije 2015 godina, nego da slavimo njegov rođendan u tebi. Tako je bilo dobro da ovog Božića se on u tebi rodi. To je ono što nam je najpotrebnije, to je ono zašto što Isus zapravo neizmjerno želi. Da Isus postane konačno u tebi. Netko ko upravlja tvojim životom, ko te neprestano diže, ko te neprestano daje snage da izdržiš, koji te liječi. I naravno da uvijek pitanje, a kako da otvorim srce, kako da se Isus u meni rodi, na koji način se to može dogoditi? Prvo i najvažnije jest da sve do Božića, a onda i preko Božića, sve tamo do Tri kralja, neprestano vježbate samo jedno, da u duhu gledate Isusa. Dakle, jednako onako kao što gledate svoje misli, jednako kao što gledaš neku zamisao, neki projekt, neke kolače koje želiš napraviti za Božić sada, kad zamišljaš si da imaš puno novaca, da imaš dobru haljinu, da imaš dobro odijelo, kao što to zamišljaš, a toga ne možeš vidjeti očima svojim tjelesnim, a ipak vidiš na neki način duhovnim očima. Upravo tako, dakle, mi u duhu zapravo sve vidimo. Pa čak i ono što vidimo tjelesnim očima, ako duh tvoj ne radi, ako preko mozga koji je transfer za naše duhovne, za duhovne oči, ako se ne prenese, ti ne možeš znati da si nešto vidio i ne možeš govoriti o tome da si vidio. Prema tome, dakle, uvijek je duh najvažniji. I zato stalno vježbati, uvježbavati prisutnost Isusovu u sebi. Ma što god radiš, s njime radi. Da li nešto pišeš s Isusom, nek ti šapće. Da li nešto čitaš, nek ti Isus bude uz tebe. Da li gledaš televiziju, slušaš radio, Isus zajedno s tobom. Da li pripremaš jelo, Isus, on će ti najbolje zapravo napraviti da to jelo bude najukusnije. Ako ideš jesti, Isusu stavi tanjur i s njime bude. Ma što god radio, uvijek s njime. To je dakle način kako da Isus se nekako u nama utjelovi, kako da bude baš u svakom dijeliću našeg bića. Kako da ne prestane u našem životu se čuje njegovo kraljevstvo, da se osjeti zapravo njegov posao, kako on pomiče sve oko tebe, sve stvari, kako na dobro okreće sve što je u tebi. Vidjet ćete čudo kad to uspijete. Ali vas moram odmah upozoriti da je to najteži posao. Već ćete vidjeti da možete s Isusom biti, da ga možete gledati sabrano onako, pa kad bi bilo minutu, bilo bi prekrasno, ali nekoliko sekundi i već ćete biti rastrašeni. Zašto? Pa mi znate da mi živimo u kraljevstvu đavla ovdje na zemlji, da smo mi izbačeni iz raja koji je Bog za nas stvorio. Vi znate da mi ovdje na zemlji smo u kraljevstvu grijeha, jer smo izbačeni zbog grijeha van. Mi smo ovdje kao u nekom logoru, mi smo u zatvoru. A u zatvoru znate kako mogu i milicija i policija i tako dalje, mogu vas i maltretirati, mogu vas mučiti, mogu na sto načina vam činiti zlo. Tako i đavo može ovdje na zemlji. I zato ne samo da nas napastuje, nego nastoji dakle da unese u nas bol, patnju, muku. Vidjet ćete da zapravo pola naše patnje i bolesti dolazi upravo od toga što đavo nam umjetno stvara osjećaj boli, patnje, neizdrživosti, nemira, ovisnosti itd. I kad se naučite zapravo boriti se, da budete uvijek s Isusom, đavo više s vama ne može biti. Đavo može biti s vama samo ako Isus nije uz vas. Jer Isus je svjetlo svijeta, tako je on rekao.
I prema tome, kad Isus sam ode svjetlo, a đavo je mrak, prema tome njega nestaje. Mrak mora nestati kad se upali svjetlo. Tako i đavo nestane. To je dakle prvi način kako da ovoga Božića se Isus u vama rodi. Tad ćete vidjeti kako će stalno Isus biti sama, kako budete vježbali, iz početka će, kažem, biti teško, nekoliko sekundi, pa onda minuta, pa pet minuta, pa nabutat ćete osjetiti cijeli dan je Isus s vama. To je, znate, kao da vi u sebe stavljate to polako, polako, korak po korak, crticu po crticu Isusove prisutnosti. I kad ga cijeloga upijete u sebe, da ne puta ostaje trajno u vama. Onda ljepota, onda je to nebo, onda je vama sve moguće. Onda dolazi zapravo ona sreća, što to znači biti vjernik, što znači biti kršćanin, što znači biti član Katoličke crkve. Uvježbavati dakle neprestano Isusa u prisutnost, u svemu što god radiš, ma kamo god ideš, prije spavanja, posle ustajanja, kad jedeš, posle jela, za vrijeme jela i za vrijeme rada, ma neprestano, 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 baš nigdje ne prekidati to uvježbavanje, tu njegovu prisutnost. Koji je drugi način da Isusa neprestano upijete u sebi, da se on u vama rodi, da osjetite, rodio se prije 2015 godina u Betlehemu, a sada 2015. rodit će se u meni. Koji je drugi način, dakle, da osjetite da je Isus u vama, da je rođen, da se ugnjezdio i ukorijenio u vama? Drugi način je da gledate polako sve ono što je on stvorio. Recimo da za Božić gledate različite plodove. Da uzmete orah i promatrate. Promatrate tako dugo orah i samo se sjetite, to je Bog stvorio. Jer to nam je tako jasno, to nisu ljudi stvorili. To je Bog stvorio. Prema tome, Bog ne samo da stvara, da je stvori, nego stvara. To znači, Bog sada drži taj orah da bude takav. I onda dok tako promataš orah, najdje se osjetiti kako se počneš čuditi, diviti, tad počinje zapravo Isusova prisutnost snažna biti. Bože moj, tu je Isus koji je sve stvorio. Uzmeš zrno pšenice, pa ga promatraš i gledaš, gledaš, gledaš. Samo postaješ svjestan, ti si, Bože, ti si, Gospodine Isuse, to stvorio. Po tebi je sve stvoreno, u tebi je sve stvoreno. Za tebe je sve stvoreno, divno. Zagledaš se dakle u to zrno pšenice sve dok se ne počneš opet diviti, dok te to ne začudi, ne zapanji, ma gle šta je Bog stvorio. I to ne samo da vidiš onaj oblik toga sjemena, toga pšeničnog zrna, nego ti znaš da je unutra život i kad ti to staviš u zemlju, izađe 40 novih zrna takve pšenice. Pa odakle taj mehanizam? Tko je to stvorio u tom zrnu pšenice? Da ti se zagledaš u jabuku, pitaš se, ma ko je to mogao samo i kako je taj Bog mogao napraviti ove boje, ovaj miris jabuke, ovaj oblik jabuke, ovo sve što je tako slatko, što je tako ukusno toj jabuci. Kako je mogao? Kako ih je sve načinio? Onda recimo zagledaš se u nebo, pa zapaziš sunce, pa oblake, pa zvijezde, pa zrak, pa samo se sjetiš, sve je to od Boga. Sve si to ti stvorio. I znaš da kod svega toga je sada Bog, sad je Isus kod oblaka, sad je on kod zvijezda, sad je on kod sunca, sada je on u tom zraku. Sada. Da na te način ćeš odjednom osjetiti kako duboko doživljavaš Božju prisutnost. Pa ne znaš kuda bi pogledao, sve je od njega. Čak i kuća koju su ljudi napravili, i materijal kuće je od Boga. Ono čega je cigla napravljena, od čega je kamen, sve je od Boga. Drvo od Boga. Od čega su crepovi, od Boga. I kad toga se sjetiš, kad tog počneš biti svjestan, tad počne začuđenost, divljenje. I onda Bog postaje bliz. Onda samo doživljavaš kako se u tebe ugnježđuje
i kako zapravo je Bog ne samo stvorio sve oko tebe, nego kako je zapravo stvorio i tebe. I do sada pogledaš svoj prst, do ogledalo vidiš svoje lice, da osjetiš nogu ispod sebe. Samo sjetiš se, meni si to stvorio. To znači da u meni stanuje, da sad držiš mene. Drži svaki atom mene zapravo ti svemogući stvoritelje. U čemu je cijeli naš problem, naše nevjere i sumnje? U tome što ne znamo biti svjesni, što smo nesvjesni. A biti nesvjestan znači biti rastrešen. A biti rastrešen znači zapravo živjeti bez svega toga. Zamisli, Bog je u tebi, a ti to ne znaš. Šta ti vrijedi? To je lijek koji te može ozdraviti u trenutku. Ti ne znaš da je on tu. Koliko puta, dakle, zanemarujemo ono što je u životu najvažnije. I onda ovog Božića umjesto umjetnog bora, umjesto onih jaslica na koje smo naučili, koje su obično kičaste, umjesto jela i pića, igrački za djecu i slastica, pogledaj negdje, neku granu možda, nekog stabla, topole, vrbe, hrasta, neki kamen, zemlju, i samo se sjeti, Bog je sišao na zemlju i drži svaki atom zemlje u svojoj ruci da se može funkcionirati. Bog je sišao na zemlju da bi čovjek promatrao sve to što Bog čini i da bi s Bogom uzišao do Boga, rekli bismo na nebo. Bog silazi k nama da bi smo mi uzišli k njemu. Zamislite koliko ljepote, koliko ljepote samo u tome da gledamo i promatramo kako je Bog strahovito prisutan. I da požalimo kako je moglo biti da do sad uopće toga nismo bili svjesni. I da počnemo i sasvim novi, drugačiji život. Pokušajmo sada, za vrijeme možda ove glazbene pauze, pokušajmo već sada malo gledati Isusa. Pogledaj da li pokraj sebe imaš nešto što te podsjeća, gle šta je Bog načinio. Pogledaj, tebi je dao oko da vidiš sve. Dao ti je uho da čuješ sve ovo što se govori. Dao ti je ruke da možeš sve to zahvatiti. Dao ti je noge da možeš hodati, da možeš sjediti. Što ti sve nije Bog dao? Samo sjeti, pa Bože, ti si tu. I ostani tako začuđen na njegovom prisutnošću. Samo ćeš osjetiti, evo Božića, evo Isusova rođendana, ali u meni.